svima. Večeras nastavljamo sa novim ciklusom, što je Bhakti Yoga. I danas ćemo nešto reći o nekoj gruboj kategorizaciji ove vrste joge. Kategorizaciju u smislu na koji način se gleda Bhakti Yoga, u koju grupu teologije spada, u koju grupu vjerenja, da kažemo, religijskog, spiritualnog, teološkog. Tako da je od samog početka, kad govorimo o Bhakti Yogi, da znamo njene temelje, na kojim osnovama počiva čitava filozofija. To je dobro za znati. Bhakti Yoga je odluka, vjerovanje. Znači, vjerovanje u jednog Boga kao prapočelo svega, kao izvora svih ostalih energija i kao nekoga koji nema drugog izvora osim samog sebe. A ko je stvorio Boga? Pa to je definicija Boga, da on nije stvoren od nikoga, da je on sam sebi perpetuum mobile, da tako kažem. Bhakti Yoga počiva na tom uvjerenju. Postoji samo jedan Bog. Bhakti Yoga je dualistička filozofija. Dualistička filozofija znači da podrazumijeva da postoji duhovni svijet i postoji materijalni svijet. Da postoji stanje uvjetovanosti i stanje oslobođenosti. Stanje oslobođenja. Postoji razlika između to dva. Za razliku od nekih drugih pravaca filozofskih, koji su također objašnjeni u Vedama, predstavljeni u Vedama, pa se s toga smatraju vedskima, u kojima se zastupa ta ideja da je sve jedno. Da je ovaj svijet, da je to sve duhovno, u smislu da nema razlike nikakve između duhovnog svijeta i materijalnog svijeta, baš nikakve razlike, i da je bilo kakva razlika samo iluzija. Jedna od takvih popularnih, barom u Vedama, filozofija se još naziva na sanskritu Mayavada, ako ikad nađete, ili impersonalizam. Monizam znači sve jedno, ne postoji Bog i duša, postoji samo Bog. Ne postoji duhovni i materijalni svijet, postoji samo Bog. Znači, to je monizam, to nije temelj bhakti. Temelj bhakti je monoteizam, znači postoji jedan Bog. To je ta ideja. Postoji jedan Bog. Nema dva, nema tri, nema, Bog nema kompeticiju, Bog nema niti nikoga komu je drugi po redu, da tako kažemo. Nikoga blizu sebi, nikoga komu se može nadmetati, on nema kompeticiju. Po tome, po načinu na koji se predstavlja, na primjer, kršćanstvo bi bilo, kršćanstvo nije monoteizam. Zato što je tu Bog i to je Satan. I oni pariraju jedan drugom na cijelo vrijeme. Odnosno, kao suparnici neki. Stoga to je viđenje da Bog nije jedini izvor, da tako kažem. Ovo nije napravio Bog, ovo je napravila Sotona. Kao da postoji neki drugi izvor koji utječe na ovu kreaciju osim Boga. Jer ako je Bog jedini izvor svega u ovoj kreaciji, onda sve što se događa je pod njegovom upravom, da čak i smrt tvojeg djeteta i tvoje voljene osobe, gubitak vida, ekološka katastrofa. Ja. Bhakti uključuje to vjerovanje da je jedan Bog samo. Da je zapravo poredak univerzuma, poredak kreacije, najsličniji našem konceptu apsolutne monarhije. Bhakti počiva na tom konceptu apsolutne monarhije. Bog je gospodar. On je apsolutni gospodar, apsolutni kontrolor,
apsolutni vlasnik i uživatelj svega što postoji. Sljedeće obilježje kategorija bhakti joge je personalizam. Osim ovih spomenutih, ono što je jako važno za spomenuti da vjerovanje u jednog Boga nije dovoljno. Taj Bog prema načelima bhakti je također osoba, slično kao što smo mi osobe. Slično tome kao što smo mi osobe, zapravo više ćemo reći da smo mi nalik njemu nego on nama, jer je naravno Bog izvor i stoga mi smo posljedica, mi nalikujemo na njega. Mi reflektiramo jedan dio njegove osobnosti kao takvi. Svaka od naših, odnosno svako od nas kao osoba je jedinstven, apsolutno unikatan. Zato što je i Bog iz kojeg izviremo apsolutno unikatan, tako da svako od nas poprima jedan mali, sičušni dio njegove unikatnosti. I stoga je svako od nas ekvivalentno tome unikatan i odražava tu izvornost i privlačnost Boga. Zato duša može zavarati u ovom svijetu. Ljudi će često obožavati običnu dušu kao Boga. Često će se to dogoditi da povjerujemo da je netko od nas izvor sveg što postoji. Imamo tu tendenciju zato što reflektiramo to. Reflektiramo Božju personalnost, Božju osobnost. Ako je sve jedno, znači monizam, ako je sve jedno, impersonalizam govori o tome da je sve jedno i pošto je sve jedno, nema nikakve osobnosti. Bog nije osoba. Zato što biti osoba znači biti limitiran. Automatski, to je mi prvi odgovor. Biti osoba znači biti limitiran. No, međutim, to je materialistički pogled na Boga. Znači, ako postoji osoba, osobenost, to je automatska limitiranost zbog toga što imamo tendenciju gledati Boga, prosuđivati Boga prema tome kakvi smo mi. Ja sam tih kojeg nikako ne mogu zapamtiti, jer ga nikad nisam pročitao baš fizički, nek sam ga uvijek čuo, samo u kojem se kaže da svako od nas gleda na čitav svemir kao na sebe, kao na refleksiju sebe, prema sebi, jel? Naravno, rečima, mjerimo, uzimamo sebe kao mjer. To je što je naš Prabhupada opisao filozofija žabca u bunaru. Postao je doktor Žabac, jel? Koji je živio u bunaru i njegov prijatelj je, i koji nikad nije napustio taj bunar, nikad nije vidio ništa drugo nego svoj bunar, i onda je jednom njegov prijatelj došao u posjet koji je vidio ocean i onda mu je išao opisivati koliki je ocean. I doktor Žabac je pokušao razumjeti tu veličinu oceana uspoređujući sa bunarom. Da li je duplo veći, ma ne, više, troduplo, šestoruduplo, stoduplo, koliko puta je veći od mog bunara. Naravno, nije moguće opisati ocean uspoređujući ga sa bunarom, zato što u jednom momentu osoba jednostavno izgubi koncept. Naprimjer, 10 miliona puta veći od bunara ili 100 triliona puta veći od bunara je jednako teško za razumjeti uzimajući takvu mjeru. A naše mjere su pre malene da bi mogli se uspoređivati sa Bogom. Tako kad god idemo uspoređivati, znači aha, ja sam osoba i moja žena je osoba i moj sin je osoba i moji prijatelji su osobe i ja znam kakvi su oni. Osobe, ljudi su limitirani. Osoba znači misliš na sebe. Čim zamišljam Boga kao osobu, već zamišljam nekog ko će mi doći na vrata naplatiti nešto. Tražiti od mene nešto. Jer ja sam osoba, meni treba. To je ono što smo... Mi smo limitirani kao osobe. Da nisam osoba, da sam sve prisutan, ne bi mi ništa trebalo, jer sam prisutan svuda. Kao osoba, znači prisutan si ovdje. U jednom momentu, na jednom mjestu, to je ono što mi razumijemo. Ne možeš biti osoba i prisutan na svim lokacijama. To nije osoba. Zrak nije osoba, jel da? Zrak nije osoba. Kako ćemo antropomorfizirati zrak? Gdje ćemo zraku nacrtati oči i usta? Oblaku još nekako stignemo dok ima neki oblik, ali zrak je impersonalan. Svemir je impersonalan.
Energija je impersonalna. Osjećaj je impersonalan. Nema osobnost, nema lice, nema ono što mi doživljavamo, osoba ima potrebu. Tako ako je neka osoba, on ima potrebu. Kako opisati to onda vedeno stop taj osobnost, čak i strahu, utjelovljeni strah planetima, osobama? Ne. Da li to? Da, zato što u stvarnosti sve jest osoba. Mm-hmm. Znači, ja... Ti to zapravo sporediš samo s našim putem gledanja, jel? Mi tražimo našu formu da bi razumijeli osobnost. O tome hoću reći. Znači, ne možemo razumjeti da osobnost može imati širi koncept i šire granice nego što to ima naša osobnost. Mm-hmm. Znači, prema našoj osobnosti to mjerimo, da. Jer ako ja kao osoba ja doživljavam svoju osobnost kao nešto što je prikačeno za ovaj moment i ovaj prostor, i ne mogu se zamisliti da sam u isto vrijeme negdje drugdje, nešto drugo. Automatski kad bi to bio, ne bi više bio osoba, ne bi... Šta bi onda bio, ne? Bog. Ja. To je ono što je Bog, on nije osoba. On je... Nije Bog osoba, nije on kao i mi, on ti je nešto drugo. Druga kategorija. On ne može biti osoba. A onda možemo objasniti, čekaj, ali zar ne stoji mogućnost da Bog može biti neograničena osoba? Nisam o tome razmišljao. Zanimljivo. Znači, neograničena osoba. Kako to funkcionira? E pa to ono što mi ne možemo stvarno razumjeti kroz našu osobnost. Ne možemo do kraja razumjeti neograničenu osobnost. Nikako zapravo. Možemo teoretski prihvatiti da kao što smo mi jedna osoba, Višnu, Krišna je neograničena osoba. On je u sebi ima neograničeno osobenosti i osoba. I on je, i svaka od tih neograničenih osobnosti je neograničena osoba. Neograničena osoba. Znači, Krišna nema nikakvih uvjetovanja niti ograničenja. Čak i kod svoje osobnosti, čak i kod svoje forme. Što je sljedeće? Znači, bhakti yoga je personalizam, također zastupa postojanje vigrahe, odnosno forme. Bog ima formu. Naravno, uz osobnost nekako zamislimo i formu, mada bi mogli zamisliti samo glas. Ali i glas je forma zvuka, tako da uvijek je tu neka forma prisutna. Vidimo čak i u judeokršćanskoj tradiciji, unatoč tome što predstavljaju Boga kao impersonalnog kroz učenja, znači ne daju jasne informacije o tome da je on osoba. Ipak u Bibliji možemo vidjeti kada su Adam i Eva još bili u raju, šta su čuli? Božje korake. I njegov glas. I onda su se skrili od njega, njegovog pogleda. Jel to govori o impersonalnoj pojavi ili o osobnom prisustvu neke forme od kojih se moraš sakriti, od kojih moraš. Znači, tu je jasno prikazan Bog kao osoba koja ima formu. Što je većini religija zapravo sacrilege. Svetogrđe. Posebno u abrahamskoj tradiciji poznato pod imenom Islam. Bilo kakva forma ne dolazi u obzir. Osobnost ne dolazi u obzir, to je ogromna uvreda. Jer sugerira limitaciju Boga. Dakle, svesti Boga na naš nivo ili takozvano idolopoklonstvo. Zašto se to kopira idolopoklonstvo? Zbog toga što idolopoklonstvo je prikazivanje Boga na svoju sliku kroz svoj aspekt gledanja, ne uzimajući u obzir nešto što mi nemamo. Znači, mi kad idemo zamisliti Boga, mi ga zamislimo sa onim što mislimo. A mislimo ono što živimo. A živimo ovaj ograničeni život i stoga ćemo uvijek zboga zamišljati jednako ograničeno kao i nas ili slično ograničeno. Ili sa moćima koje mi možemo zamisliti. Ne koje on stvarno ima, nego koje smo mi u stanju zamisliti. A naše moći zamišljanja i fantazije i
a mašte su ograničene. Jeste ikad rekli nekome, čovječe, nikad nisam mogao ni zamisliti da će mi se ovo dogoditi? Koliko puta to kažem? Ako naša mašta je poprilično ograničena, stoga mi ne možemo zamisliti Boga. Nama se Bog mora objasniti, razotkriti, prikazati, da bi ga mi mogli onda opisati nekome, objasniti nekome. Ili će nam se Bog osobno pokazati, ili će nam netko kome se Bog osobno pokazao objasniti kako Bog izgleda. To je idolopoklonstvo. Znači, zamišljanje Boga. Bez autoriziranih opisa, znanja. I ta forma je esencijalna. Forma gospodina je esencijalna u sljedećoj kategoriji. Znači, Bog se direktno obožava. Direktno i indirektno se obožava sa, zapravo u bhakti, unutar bhakti, to možemo vidjeti razliku između isto ostalih. Pa mi ćemo sami možemo zaključiti da li je bhakti yoga superiorna ovim ostalim jogama. Da li je filozofija bhakti yoga superiorna, ista ili inferiorna, to mi možemo sami zaključiti. Znači možemo vidjeti neke osnovne principe ovih ostalih yoga i filozofskih i teoloških pravaca i vidjeti da li bhakti yogi nešto nedostaje što ima drugi pravac ili ovim drugim pravcima nedostaje nešto što bhakti yoga uključuje. Po tome sam ja zaključivao, vidio sam da je zapravo bhakti yogi, znači ja govorim sad moje subjektivno subjektivno mišljenje i vjerovanje da je bhakti yoga ima u sebi elemente odnose sa Bogom koje nema niti jedan drugi pravac. Znači, ne da svi elementi su nepoznati drugim pravcima, već naravno dijeli većinu elemenata. Bhakti yoga dijeli većinu elemenata svoje prakse i pristupa Bogu i filozofiji sa mnogim drugim pravcima, no međutim ima još i ekstra elemente koje čine jednostavno superiorno. Drugim riječima, aha, vidi, ovo je još bolje. Znači, za nekog ko stvarno želi najviši nivo odnosa sa Bogom, naći će u bhakti yogi zapravo standarde koji to opravdavaju. E sad, kad kažemo superiorno, to nije samo naš tim je najbolje. Superiorno znači najviše traži. Bhakti yoga najviše traži, najviše zahtjeva, ima najviše standarda. I zbog toga bhakti yoga nije i nikada neće biti najvjerovatnije, najpopularniji metod prilaska Bogu i obožavanja Boga. Zapravo, bhakti yoga, posebno ova sekcija, odnosno odvojak, odnosno grana koja se zove vaišnavizam, koji zapravo znači obožavanje Višnua. Višnu, i onda vaišnava je onaj koji obožava Višnua. Taj ogranak je posebno vezan, odnosno posebno ovisan o tom obožavanju oblika Višnua, koji se može usporediti jako blisko, za razliku, kažem, od mnogih drugih religija, može se jako blisko usporediti sa načinom na koji mi imamo odnose u ovom materijalnom svijetu jedni s drugima. Najbliži je tome. Za razliku od drugih religija koje možemo vidjeti da odnos sa Bogom poprima poprilično drukčije emotivne dimenzije i draži, da tako kažemo, atmosferu, nego što je to odnos sa ljudima u ovom materijalnom svijetu. Znači, odnos sa Bogom je više odnos distance, straha, strahopoštovanja, odnos vojnički, možda odnos eventualno. No? Dosta velika distanca je tu prisutna. I posebno ako je osoba predana takvom odnosu sa Bogom, vrlo često zahlađuju se odnosi u materijalnom svijetu. Ja? Osoba postane neaktivna, neosjetljiva na zbivanja unutar materijalnog svijeta. Vrlo često postaje zapravo okrutna prema odnosima, prema ljudima, prema osobama u materijalnom svijetu. Zbog toga što nedostaju ti ključni elementi raznovrsnih odnosa sa Bogom, smatra se da je sa Bogom samo jedan odnos. Zato što on zapravo nije osoba. I stoga s njim ne može imati neke druge odnose nego samo jedan.
On nije osoba kao mi. Mi ne možemo njega doživljavati uopće kao nas. I stoga odnos s njim ne može uopće biti isti kao odnos koji mi imamo jedan međusobno. Drugim riječima, odnos koji imamo sa Bogom ne možemo uopće ponašati međusobno. Drugim riječima, međusobno mi ne možemo vježbati odnos koji ćemo imati sa Bogom zauvijek u duhovnom svijetu. Što zapravo spriječava osobu da ikad razvije odnos sa Bogom. Da ikad stvarno želi ići k njemu. Zato što ga nema gdje prakticirati, nema ga na kome prakticirati. Ukoliko prakticiramo takav odnos sa Bogom, s drugim ljudima, naići ćemo na otpor. I stoga, odakle nam potvrda da imamo dobar odnos sa Bogom, ako sa bilo kojim drugim osobom takav odnos prakticiramo, dobit ćemo negativne rezultate. Jako važna komponenta Bhakti Yoga, isto koja se razlikuje od mnogih drugih pravaca, je razvijanje potpuno neovisnog razmišljanja. To je ono što je u Bhakti Yogi esencijalno, da bi svako od nas mogao razviti individualni, privatni odnos s Bogom. Ukoliko osoba nema neovisno razmišljanje, samostalno, neovisno, kad kažem neovisno, to ne znači da nas nije briga za nikog i da nam niko nije autoritet, nego da možemo samostalno donositi zaključke. Ako osoba ne može samostalno donositi zaključke sa filozofijom koju studira, osoba ne može samostalno voljeti Boga. Ne može onda ništa samostalno raditi. Onda osoba nikad ne može znati da li voli Boga. Neko je drugi treba dati certifikat za to. Jer ne može samostalno razmišljati. I onda Krišna ne može s nama imati intiman i personalan odnos, nego s nama ima više administrativan odnos. Preko šaltera, preko knjižice, preko imenovanja. Ja sam katolik, ja sam ovo, ja sam ovo. Molim te Bože, izbavi moj narod. Bog i Hrvati. God bless America. Tako, na taj način se identificiramo. Pripadamo nekoj grupi i preko tog materijalnog imenovanja prilazimo Bogu. Ja kao Hrvat prilazim u ime cijele moje Hrvatske. Bože, čuvaj Hrvatsku. Ali ako želimo prići u svoje ime, doći pred Boga, u čijem je ti došao? U svoje ime. Ok? Onda trebamo Bogu prići personalno. Molitva treba biti personalna. Ja, taj i taj, obraćam se tebi, tebi. I to je za Bhakti Yogu izuzetno važno, znači za taj temelj. Dalje, Bhakti Yoga ima, znači, jako važnu komponentu u sebi, koja je izuzetno dijeli od mnogih drugih, a to je da u Bhakti Yogi odnos sa Bogom je bezuvjetan. Cilj je postići bezuvjetno služenje. Znači da apsolutno ništa ne očekujemo. Niti raj, niti pakao, niti oslobođenje, niti ropstvo. Ne očekujemo, niti se opiramo posebno. Ne opiramo se ničemu zapravo. U Bhakti Yogi, jogi koji obožava Boga putem Bhakti, ne traži, zapravo inzistira na tome da ne dobije ništa za uzvrat, kako bi održao čistoću svog pristupa i odnosa sa Bogom. Znači, Bhakta se trudi da iz svog srca očisti i transformira sve vrste očekivanja. A vidit ćemo da je u većini ostalih tradicija uvijek neko očekivanje i traženje. Tako, ako želimo imati dobrog muža ili ženu, onda ćemo moliti tog i tog Boga. Ako želimo imati puno novaca i dobro zdravlje, onda tog i tog Boga. Ako želimo imati biznis, dug život, dobru energiju oko sebe, dobre prijatelje i tako dalje, onda se skrušeno molimo tom i tom Bogu. To nije bhakti.
Iako će, to nije čisti bhakti. Znači, čista bhakti nema tih primjesa očekivanja i traženja za uzvrat. Nema biznisa, nema nikakve trgovine. Bhakti je ponuda, jednosmjerna ponuda. Ja dajem u jednom smjeru. Nema traženja. Taj smjer nije otvoren. No, međutim, ima primanja. Bhakti je također i primanje. Ukoliko postoji davanje, bhakti se ne opire tome. Ja. No, međutim, ne očekuje. U odnosu bhakti, dobivanje je uvijek neočekivano, ja, i iznenađujuće, i na neki način stvara osjećaj isto, kako bi se taj osjećaj nazvao? Stida. Znači, stid. Jel? Sram nas je primiti. Ja. Tako da je u isto vrijeme sreća, u isto vrijeme ganuće i u isto vrijeme kao neka vrsta transcendentalne sramote, zato što uopće nije potrebno da nam Bog išta više daje. U bhakti jogi prisutna je ta inicijalna zahvalnost za vječan život koji smo dobili bez da smo zaslužili čim. Što bi osoba trebala napraviti da zasluži vječan život? Što mislite? I kada bi stigla to napraviti? I s kojim životom bi zaslužila vječni život? Znači, vječnost se ne može ničim zaslužiti. Nema vremena, nema prostora u kojem bi se vječnost mogla zaslužiti. Trebala bi postati odvojena vječnost u kojoj bi vječno radili za ovu vječnost koju sada imamo. Tako, vječnost se poklanja. Ona se stvarno se ne može ničim vratiti. To je ono što je nama Bog dao. Od samog starta bhakta razumije da ne može zapravo ničim platiti, vratiti, kompenzirati ono što je dobio od Boga. I stoga je osjećaj bhakti razvija se kroz cijenjenje, kroz vrednovanje te spoznaje da smo mi vječni. To je prva spoznaja. I ona je impersonalna. Ona spada pod impersonalno. Ja sam vječan. Postojim od uvijek i za uvijek. Stalno zujim u ovom postojanju. Kako god da se okreneš, tu sam ja. Nakon bilijarde godina, hello, opet sam tu. Negdje visim tamo. Onako svjetlo malo. Sad tamo. I to je, znači, ta prva spoznaja. Kad shvatimo da nam je netko dao to, da tako kažemo, od nekud dolazi to, onda ide ono, aha, kao da nam netko, recimo, šta ja znam, dođemo sad kući i nađemo u poštanskom sandučiću neko čudno pismo i otvorimo neko personalno pismo i unutra stoji, ne znam, ček ili tako nešto od, ne znam, jako puno novaca. I ispod toga piše od koga je, znači piše ono ko nam je platio i sve. I sad, hoćemo se zahvaliti toj osobi i tekako. Kako ćemo se zahvaliti? Pa u ovisnosti od tome koliko nam je novaca da. Ako nam je dao 100 kuna, onda ćemo poslati razglednicu, cvijet, ne znam, neki, nešto hrane ili tako nešto. Ako nam je 1000 kuna dao, onda ćemo malo veći pokloniku. Neku možda lijepu sliku, okvir neki ili nešto. Kućanski pribor. Ako nam je dao 100.000 kuna, onda ono... Znači mu se stvarno potrebno. Da, ali ako nam da 100 milijardi biliona, trilijuna, zilijardi, gaziliona, neizračunljiva brojka, na koji način ćemo to vraćati nazad? Uzeti lopatu i idemo, ajde, se suči rukave i... To je sve što sad ja mogu raditi. Bilo bi sramotno da ovakvu vrstu poklona koristim za išto drugo osim zahvaljivanje za ovakvu vrstu poklona. E, ali ostali pristupi Bogu imaju to, ha, čekaj, šta će mi onda taj život ako ga moram u 100% dati Bogu? Znači, bhakti zahtijeva 100%. Ništa za sebe. Život ne koristi za sebe, koristi ga za Boga, zato što ti ga je Bog dao. Ali šta mi ga je onda dao? Pa da ga koristiš za njega. Zašto? Kakav je to Bog? Zato što kad koristimo
našu egzistenciju za Boga, da tako kažem, što to znači za Boga, to ćemo objašnjavati u idućim predavanjima. Kada je koristimo, naša egzistencija onda ulazi kao ključ u bravu. Klik, jer je tako, tome je namijenjena. Znači, da Bog i duša da su okrenuti jedno prema drugom i da reflektiraju tu zahvalnost, ja, i ljubav, znači to davanje, da bude između njih, da cijelo vrijeme zuji taj odnos između. Tome služi taj mali kut gledanja koji mi imamo. Tako, Krišna se voli gledati u ogledalo. On voli vidjeti sebe. Zato što je Krišna najljepši, najdivniji, najsavršeniji, potpun. I prirodno je za njega da voli vidjeti svoje refleksije. Nama to izgleda, kad gledamo, naravno, sa našeg ograničenog kuta gledanja, narcisoidno. Zato što narcisoidno je kad se gledamo i mislimo kako smo divni, a u stvari nismo. Gledamo u ovo malo milimetra kože i mislimo, evo kako sam ja lijep, a samo pola milimetra ispod toga da ogulimo ovu kožu, vrištali kad bi vidjeli tako. Tako da nije istina da smo mi lijepi i krasni i nema smisla da se mi gledamo u gledalo i mislimo kako je ovo lijepo što ja vidim. Ali ima smisla gledati Boga i reći ovo je nešto najdivnije. Gledamo, ne znam, planinu, zalazak sunca i predivno nebo, ljubičasto crvene boje i mislimo, wow, koja ljepota. A? Je li ta ljepota veća od ljepota nečih očiju? Pa naravno da je, ne možeš ni usporediti koliko tu ima boja i koliko je to veliko, gleda koliko su tvoje oči, neka točkica. Ona. Ne moram doći blizu na 5 cm, bi rekao, je, ima tu, vidim neke detalje. A ovo sa milijardu, sa milijone kilometara udaljenosti, fantastično izgleda. Izoštreno, točno kako treba, vidimo se. Tako da je ljepota Boga toliko neograničena da je potrebno uložiti čitavu našu egzistenciju vječno da bi mogli neki odnos sa tim imati. Kao što ako gledamo u zalazak sunca, ali gledamo sa... Što? Ja, možeš se dobro. Gledamo sa jednim okom prikrivenim, a ovo drugo oko žmiri. A neko će reći, daj, otvorite oči, gledaj cijeli zalazak sunca. Gledaj sve punim očima. Tako u materijalnom svijetu, naš pogled na Boga je izuzetno škrt, izuzetno uzak, izuzetno ograničen. Ono što mi vidimo je samo beskonačno mali i neznatni dio Svevišnjeg gospodina koji pred nama može stajati u svom sjaju jedino ukoliko mu priđemo kao bakta, kao netko ko se povezuje s njim kroz princip bezuvjetne ljubavi. Razlog zašto Bog od nas traži takav odnos, odnosno traži, sugerira kao najbolji, najviši, je zato što takav odnos on ima s nama već. Bezuvjetno, bez ikakvih uvjeta, uslova i traženja, on nam je dao vječni život, svjesnost i osobnost. Znači, život, svjesnost i osobnost. To nam je već dao. I jedino je fair da mu uzvratimo sa svim. Više od toga nam ne može dati. Više od toga mi bi bili Bog. Ali onda, nemamo odnos s njim ako smo mi Bog. Tako, više od toga nam i nema ni smisla. Ne može se, da tako kažem. Bez da se uništi odnos. Ne možemo biti više od ovoga nek što jesmo bez da ne uništimo odnos sa njim, da tako kažem. Tako je, u bhakti jogi jasno se razlikuje, diskriminira između Boga i duše. Znači, Bog je superioran, duša je inferiorna. Bog je gospodar, duša je sluga. Samo što kad usporedimo sa gospodarem, odnosom gospodara i sluge u materijalnom svijetu, uvijek ćemo vidjeti naravno tu inferiornost. Sluga je uvijek ispod gospodara, on služi gospodaru, a ne gospodar slugi. I vidimo tu mogućnost zbog toga, zbog te pozicije da gospodar zloupotrijebi svoju poziciju i zloupotrijebi da zlostavlja slugu, da ga ne tretira na ispravan način i pošteno u skladu sa tim koliko sluga služi i predaje se,
a već gospodari vrlo često podcjenjuju predanost sluge, iskorištavaju lojalnost sluge i svoju poziciju kao superiornim i zloupotrebljavaju to za svoje bezvrijedno kratkotrajno uživanje. Dok s druge strane vidimo možda u primjerima kada je gospodar jako milostiv i dobar, kako je predanost sluge svakako isplativa, u tom slučaju gospodar će biti uvijek zahvalan i pružit će utočište svom slugi, tako da se sluga ne osjeća nikad stvarno kao neko ko je manje vrijedan od gospodara, iako i dalje zadržavaju tu poziciju da je jedan super, da je gospodar superioran slugi. Ukoliko je njihov odnos ljubavi i poštovanja, sluga neće imati odnos, sluga neće imati osjećaj da ga gospodar prezire ili na bilo koji način objektivizira. Zapravo u pravim odnosima gospodara i sluga, to ćemo vidjeti u vedskoj tradiciji, gospodar bi se trudio čak biti veći sluga od sluge, od svog vlastitog sluge, pokazujući tako primjerom da je pravi gospodar zapravo najveći sluga. U bhakti jogi pravi gospodar je najveći sluga, Krišna je najveći sluga. Zašto? Zato što mi možda služimo nekoga tu u ovom materijalnom svijetu, služimo sebe, služimo konačno Krišna, od koga Krišna služi? Svih, sva živa bića. Daje nam sve što god nam treba za našu egzistenciju 24 sata na dan. I nikad to ne prestaje biti. Znači, on pokazuje već primjerom da on nas čitavo vrijeme služi. Inače, ne bi imali svijest. On pumpa svijest u našu egzistenciju. On pumpa ovaj život i on održava čitavu kreaciju u postojanju, tako da je mi možemo percipirati, da možemo imati odnos sa kreacijom, sa njegovim energijama. Tako, bhakti je nemotivirana. Bhakta ne traži ništa od svog gospodara, od Krišne, već traži samo, zapravo traži jednu stvar, a to je: molim te, uvijek me uključi u svoju službu. Uvijek mi daj da nešto radim za tebe. To je jedino što bhakta moli za sebe. Uključi me, angažiraj me, stavi me u svoje okrilje. Neka uvijek budem u tvojoj službi. Drugim riječima, hoćemo stalno radno mjesto. Kako se zove ona stalna pozicija? Tenured position, kako se to kaže? Tenured, slično isto, tenor. Kad na sve učilištu, recimo, dobijemo poziciju profesora koju da ono do kraja života ne možemo izgledati. Redovni profesor. Kako? Redovni. Stalno radno mjesto. Molim te, osiguraj mi posao uvijek u tvojoj službi. Ja želim rad za tebe. I nama to uopće nije nepoznato. Pojavi se neka dobra firma, još ako je državna, još ako je stabilna, još ako je to neka svjetska firma. Biti zaposlen u Microsoftu, biti zaposlen u Ericssonu, biti zaposlen u ne znam šta je ovdje, nesrušiva firma, nema toga ovdje. HEP, da, tako je, vodovod, holding, šta znam. Dobiti posao koji, ili u ministarstvu raditi nekome, u saboru. U policiji, da, biti načelnik policije, ili gradonačelnik, ili guverner, ili tako neke stvari. Znači, samo otvori se neka dobra firma i onda rećemo, daj mi molim te zaposli tu i ja ću definitivno raditi, pojavit ću se svaki dan na radnom mjestu. Zašto? Da bi zadržao tu poziciju. Jako mi se sviđa raditi za ovog šefa. I mi danas nećemo reći gospodar, mi kažemo šef, ali je esencijalna ista stvar. Tako, ako nam šef daje lijepu plaću i dobro nas tretira i daje nam utočište i pomaže nam kad nam je teško, zato jel, da nam olakša to naše služenje, mi ćemo biti jako zahvalni. Dobar dan šefe, kako ste šefe, može šefe, evo za vas šefe, napravo, što treba šefe, idem ja ću prvi, ja ću. Za mog šefa sve što ga treba. Mi imamo tu sklonost odmah se prodati nekom ljudskom biću za tren,
Ako nas lijepo tretira, ako je ljubazan prema nama, ako nas nagrađuje i ako nam daje utočište. Mi smo spremni itekako se prodati. Jer je to u našoj prirodi. To je ono što je naša istinska priroda. Da imamo gospodara koji nas tretira savršeno i u toj poziciji mi nalazimo najveće zadovoljstvo i ne pada nam na pamet biti išta drugo. Raditi za išta ili kog drugog. Biti posvećen ičemu drugom ili kome drugom. Zašto? Ha, jednostavno, Krišna je najbolji. Bog je najbolji. On je the best u svemu. Samo, u čemu je još isto najbolji? U striktnosti. A to je da neće raditi kompromise. Ako želiš raditi za njega i imati taj tretman, onda on zahtjeva isto za uzvrat. On će reći, ja se tebi dajem bezuvjetno, moraš iti meni. Ja se tebi već dajem bezuvjetno, kaže Krišna. Sad je red na tebi da se meni daš. Čak ću ti dopustiti otplatu. Da mi se polako predaješ. To je isto okej. Krišna se nama ne predaje polako. On je nama već sve dao. Nije da nam je dao prvo život koji treba 10.000 godina, pa ako ga zadovoljimo, onda to produži na 100.000, pa ne. Garantiramo. I neće ga nikada oduzeti što god da radimo mi. Možemo posvetiti cijelu svoju vječnost samo sebi. Ok, neće nam je oduzeti. To se zove bezuvjetno. Iz toga mi bi trebali, ako želimo najviše, znači, ono što Bog ima prema nama, to je najviši odnos. Idemo mi oponašati takav odnos. Naravno, Bog je najviši, iz toga i najbolji, iz toga sve što On radi, sve što On jest, je najbolje. I kad On ima odnos s nama, to je the best. Jer On zna najbolje, On jest najbolje, On je savršen, to može. I ono što je najbolje kod njega je da traži isti takav odnos sa nama, tako da bi kvaliteta odnosa bila isto. A ne da smo mi motivirani prema njemu, a on prema nama nije. To nije fair. To ne bi bila dobra veza. No nije dobar spoj. Recimo, ona je s njim radi ljubavi, a on je s njom radi seksa. On je s njom radi ljubavi, a ona je s njim radi novaca ili tako nešto. To nije, to ćemo reći, ta veza neće dugo trajati. Više će trajati veza kad je on s njom zbog novaca i ona s njim zbog novaca ili tako nešto. Bolje je onda da je očita trgovina nego da se foliramo. Da je nemotivirano, a u stvari motivirano. Tako imamo u vedskoj tradiciji, vidjet ćemo razne pravce obožavanja polubogova i božanstava raznih, u kojima će bakta, odnosno posvećenik, tražiti nešto za uzvrat. Znači, molit će se za nešto za sebe. Neku materijalnu dobrobit. Čak je se smatra inferiornim ako od Boga tražimo oslobođenje mukti, odnosno oslobođenje od materijalne egzistencije. Bože, molim te, oslobodi me ovog svijeta. Daj mi da idem u duhovni svijet. To je isto traženje. Iako se to smatra najboljim od traženja, ako to tražimo, to je super. I čak ćemo u nekim formama bhakti imati i to. Bože, ja te služim, molim te, oslobodi me ovog materijalnog svijeta. To je u redu, to je u redu za traženje. Jer naše mjesto nije u materijalnom svijetu, stoga nije loše tražiti od Boga da nas izvadi odavde. To je u redu. No međutim, najviši aspekt bhakti je sljedeći. Molim te, samo daj da te služim, a ako je to kroz patnju i bolove i pakao, ili raj i uživanje, ja ne marim. Samo da znam da tebe služim, da si ti moj gospodar. Znači, čistit ću WC, vozit ću kombi, razvozit ću pakete, trčat ću po stepenicama gore-dolje, kupovat ljudima čajeve i kave u uredima, tipkat na kompjuteru, printat, nosit papire, menadžirati, voditi cijelu firmu. Šta god da mi ti daš. Danas mi daj da budem direktor tvoje firme, sutra me demotiraj ili mi kaže da idem čistiti WC. Ma ja sam sretan samo da sam u tvojoj firmi. Jer znam da me nigdje drugdje u ovoj kreaciji neće niko tretirati kao ti, dragi Bože. Ti si the best. I zato ja odlučujem tebe slijediti. Želim ono najviše. Znači, bhakti yoga znači da osoba želi najviše, da je najambicioznija, da tako kažemo,
najviše ciljeve ima u duhovnom smislu. Kao što će recimo neki sportaš ne ide na treninge da više na natjecanja da bi bio 55. Nego da bi bio prvi, da obori rekord, ako je moguće. I da s tim idem probati oboriti rekord. Aha, hoćeš oboriti svjetski rekord? Znaš koji trening moraš imati? Ok, nema frke. Ali naš trening ti je težak? Neka je težak, ja hoću oboriti svjetski rekord, a ne seoski rekord. Svjetski, a ne seoski. Iz toga je prirodno zaočekivati, kad tako nešto tražimo, najuzvišeniji cilj, prirodno je očekivati i najviše standarde. Dolaska do tog cilja. I možemo zamisliti da će takav cilj biti jako teško za dostići. Najteže. Jer se najviše od nas traži. Ako Krišna nije impersonalan, pa da kaže well, whatever. Sve jedno. Sve je jedno. Sve jedno. Kad neko kaže, kad nam neko, zato mi ovdje u Bhakti Yogi imamo taj poštapalac, kao neko, ma dobro, sve jedno. Onda mi kažemo, nije sve jedno. Sve je dva. Krišna ima. Sve je dva. Jer ako nema dva, nema ljubavi. Samo u dualnosti postoji ljubav. U dvojnosti postoji ljubav. Ljubav je razmjena. Odnosno, ljubav, pardon, na krivo sam rekao, ljubav je odnos između dvije osobe. Kad nema odnose između dvije osobe, ne postoji ljubav. Ljubav prema komu? Eto, toliko o ovoj nekoj osnovnoj kategorizaciji, tako da znamo kad govorimo o Bhakti Yogi šta ona uključuje i zbog čega je to tako. Da li ima neko pitanje u vezi ovoga danas? Možda sam nije spomenuo da je iskustveno, to je nekako naj... Kako? Da je iskustveno. A personalno, rekao sam, znači, filozofija je, pristup bhakti je personalizam. Mislim, bilo tu kad sam to rekao. Sam rekao na početku, personalizam. Da je to, znači, personalizam, znači, Bog je osoba i mi smo osoba i naš odnos je osoben. Znači, kao osobe se obraćamo jednom drugome, to znači uključuje, ali dobro je, hvala ti, da, dobro je spomenuti, da je. Inače, vedski pristup svemu, takozvani taj personalistički pristup se zasniva na pramani, odnosno direktnom iskustvu naše percepcije. Prava znanost se mora zasnivati na direktnoj percepciji, tako isto i Bhakti Yoga je zapravo vedska znanost. Bhakti Yoga spada u znanstvenu kategoriju, može se dokazati. Ali isključivo kroz osobno iskustvo. I inače, vajšnavizam, ova naša grana koju proučavamo ovdje, se zasniva isključivo na osobnom iskustvu. Mogu pitati nešto što ne veze sa ovim predavanjem? Ok, ima neko još pitanje koje je povezano? Dobre, reci. Što se recimo dešava sa ljudima, sad ja recimo da sam rođena u nekakvoj elitnoj obitelji, i sad po sili inercije mene uvedu nekakva društva, šta znam. Šta tu osoba može napraviti? Neka društva, kako mi, nepovoljna društva. Da. Kako misliš silom prilika uvučena? Ja uvijek... Znači recimo znamo da elita je sva povezana sa tim nekakvim kultovima, jel? Da. I sad ja recimo da sam dijete nekakvih moćnih ljudi, po sili inercije bi ja isto bio uvučena u to. Jesam rođena u toj obitelji. Velika šansa da hoćeš biti uvučena. Šta ta osoba može napraviti? To je možda je kao da pitaš za nekog drugog to. Okay. Što bi vi recimo napravili? Da, ja bi recimo sa ovim što sad znam, ili barem nešto malo ovog znanja, recimo kao što sam ono 93. kad sam došao tek od Bhakta u hram, pa kad su mi oni počeli pričati o ustroju ovog svijeta, da tako kažem, ne samo o Bogu, nego i materijalnom svijetu, i da sam saznao te neke osnovne istine, znaš, svemu u ovom svijetu, ja bi definitivno odlučio napustiti roditelje i odreći se sveg što, a to je ono što sam ja napravio. Mislim, moji roditelji nisu nikakva elita, da pače, no, najobičniji radnici, siromašni. Ali, znači, mogu te reći što sam ja napravio, baš zbog toga što su moji roditelji
jako različiti od onoga što sam ja odlučio vjerovati, odnosno se, ja sam se počeo razlikovati od njih, jel? Bilo mi je jedino fair da se odvojim od njih, tako da im ja njima ne smetam. Jer prema njihovom nahođenju, na početku ja sam bio pripadnik nekog takvog kulta, znaš, one i sekte, koja definitivno nije dobra za mene. I ako oni imaju takav stav o tome, onda je bolje da se maknem od njih, da im to ne smeta. S druge strane, da su moji roditelji dio nečega, od komunističke partije pa do neke crne sekte, znaš, ono, opasne, jedini način je da se odvojiš u potpunosti, da kompletno se makneš od njih. I ako su oni agresivni i nametljivi, da prekineš sve odnose, znači ako treba otići na drugi kraj svijeta. Toliko je važno zaštiti svoju dušu na drugi kraj svijeta i prekinite odnose sa svim članovima obitelji dok nije sigurno, dok nema osoba povjerenja da im se može javiti i obratiti bez da će biti ponovno uvučena. Naša rodbina je samo za ovaj život, a ovaj život je prekratak da bi to smatrali toliko važnim. Je važno, ali ne toliko. Definitivno ne kao što je život duše. Tako. Ješ glavom bez obzira. Inače, bilo koja elita, ako nisu u duhovnim sferama, bježi od njih. Sama moć i pozicija i novac u današnjem svijetu kontaminirani su demonskim energijama i praktički ne možeš danas biti uspješan u materijalnom svijetu bez da si kontaminiran s tim. To je jako teško izvedeno.